Dobrodošli u jednu od najnagrađivanijih kontinentalnih destinacija Republike Hrvatske. Dobrodošli u grad Đakovo. Grad Đakovo je prepoznat po svojim kulturnim i enogastronomskim turističkim adutima. Katedrala Svetoga Petra, jedna od najljepših u Europi, državna ergela Lipicanaca sa tradicijom dužom od 500 godina, koju je 2 puta posjetila britanska kraljevska obitelj, zasigurno čine posebnosti ove destinacije. Trenutno se nalazimo na Ivandvoru kojeg je Ministarstvo kulture proglasilo zaštićenim krajobrazom prirode. Ovdje svi možemo uživati u prekrasnoj tišini, smirenosti i koloritu boja koji će zasigurno na svakog posjetitelja ostaviti jedan poseban utisak. Posebnost grada Đakova su i obližnja jezera gdje svi ljubitelji aktivnog odmora mogu uživati u ribolovu, vožnji biciklom, trčanju i boravku u prirodi. U gradu Đakovu postoje i otvaraju se raznovrsni smještajni objekti. Vjerujemo da će svatko naći nešto za sebe. Težimo ka unapređenju i razvoju kulture i enogastronomije i naravno stvaranju onoga što danas suvremeni turist traži, a to je doživljaj. Svi koji su imali prilike posjetiti Đakovo, prošetati se našim ulicama i trgovima, upoznati naše ljude, otvorena srca, doživjeti topot lipicanskih kolja na slavonskim ravnicama, čuti zvona Đakovačke katedrale, koji su imali prilike sjesti i odmoriti se po debelim krošnjama Strossmayerovog perivoja, znaju zašto je Đakovo komadić raja u Hrvatskoj.